Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas obilazimo novi vrh, vrh broj 85, Korenski vrh. Visok je 1101 metar i nalazi se u regiji broj 11, Sjeverni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo pokraj dosta poznatog sela, naselja, mjesta Kutarevo u Ličko-senjskoj županiji. Kutarevo je poznato utočište za medvjede, znači tamo možete doći i vidjeti medvjede koje su ljudi spasili i sad brinu za njih. Očekujemo toplo vrijeme, ljeto je, znači nadamo se da neće biti prehladno, a nije to niti toliko visok vrh, znači trebalo bi biti ugodno. Evo, sad ćemo kao inače vidjeti našu standardnu komutrutu, znači gdje smo se to u Kutarevu parkirali i krećemo u obilazak pa da vidimo šta ćemo sve vidjeti. Evo ruta. Ruta, evo ga, Korenski vrh, 1101 metar kod Kutareva. Znači na ovoj cesti od Otočica prema Krasnom polju, tu imamo naselje Kutarevo. Imamo i selo Lipovlje, a Kutarevo je poznato utočište za medvjede, tako da tu bi moglo biti i medvjeda. Na ovoj cesti tu negdje ćemo se probati parkirati. Nadamo se da ćemo uspjeti i onda idemo je direktno do vrha, nema nekih među odredišta. Očekivano vrijeme hoda 2 sata i 13 minuta, 5,16 km, 480 metara gore i dolje. Većinom je planinarski put, 5,16 km. Profil uspona, evo, nije dugo, kratak je vrh, posjeta, obilazak, ali je dosta strmo. Evo, imamo 15, 17, cijelo vrijeme od početka se odmah penjamo, još ubrzava, veći vrh, strmije, 20, 25%, 30%, ovdje je jako strmo. To je jako strmo i onda ovdje malo manje, ali to malo manje je isto solidan uspon, srednji. I onda dolazimo do vrha. Znači nije toliko velika udaljenost, 5 km, znači 2,5 km gore i 2,5 dolje, ali je dosta strmo, cijelo vrijeme se penjamo. Od opreme uzet ćemo 2 litre vode, za svaki slučaj malo više vode, znači bit će naporno. Naše gojzerice, planinarske hlače, majicu, uzet ćemo jaknu u torbu za svaki slučaj. Iako je ljeto, kraj proljeća, početak ljeta, trebalo bi biti toplo, uzet ćemo jaknu ako se vrijeme promijeni za svaki slučaj da imamo u slučaju kiše ili vjetra. I uzet ćemo naš sprej protiv medvjeda za svaki slučaj, ovdje bi moglo biti medvjeda. I nadam se da neće biti preuzbudljivo putovanje, nego očekujem idemo da lijepo mirno dođemo gore i natrag, da nemamo nekih susreta s medvjedima, evo, tome se nadamo pa ćemo vidjeti. Evo, sad da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo u obilazak Korenskog vrha. Idemo. Stigli smo, evo ovdje smo se parkirali, vidite malo iza drva auto. Ljudi su nam poskoka pokazali, znači treba biti oprezan. I sad evo pokrećemo navigaciju, Korenski vrh, kod Kutareva. Evo, navigation. Vidite ovo crveno, evo tu smo. Tu smo, pa sad idemo. Znači idemo ovom stazom gore. Evo. Trebalo bi biti po kilometrima relativno kratko, ali po usponu strmo. Tako da, vjerojatno će biti napada. Pa idemo, penjemo se. Stigli smo na prvu livadu. Sad će dalje samo biti šuma, vjerojatno. Tako da nećemo imati pogled, ali evo ovdje sa ove livade imamo pogled. Nisam siguran, mislim da je to Kutarevo. Tamo se nalazi utočište za medvjede i to sve. Vidite, to je naselje. Ovdje na ulici, na Velebitu, Kutarevo. Evo, od tamo smo i stigli i ovdje dolje smo se parkirali.
Vidite, velebit zeleni i šumovit. A mi sad nastavljamo ovdje. Evo ovom stazom dalje negdje gore u šumu. I sad će jedan dugi dio biti sve u šumi, sve kroz šumu idemo. Nadam se da nećemo sresti medvjeda. Ovdje kod Kutareva. Ali, evo, zbog šume barem neće biti tako vruće. Jer imamo šumu i krošnju, znači hladovinu. Evo, pa sad nastavljamo dalje samo kroz ovu šumu. Penjemo se najstrmijim dijelom. Evo ga. Ali sve je lijepo u šumi. Tako da nije preteško. Imamo hladovinu od sunca. Evo sad ovdje dalje put nastavlja. I dobra je staza, široka. Ali ima zelenila i raslinja, ali ništa strašno. I nastavljamo prema vrhu. Prošli smo najstrmiji dio i stigli smo do opet jedne livade na suncu. Znači malo izlazimo iz šume. Evo ovdje je lijepo, priroda, toplo, sunčano, super. Evo i sad prolazimo pokraj livade i idemo prema vrhu. Sad bi trebao biti malo manje strmi dio. Još malo možda šume i onda dolazimo do vrha. Evo ga, pa idemo dalje ovom livadom. I još jedna livada ovdje prije samog vrha. Evo opet malo čistina, bez drveća. I ovdje imamo neki mali pogled na Velebit, otprilike sjeverni vjerojatno. Sjeverni Velebit. Evo ga, pa idemo dalje. Sad smo već jako, jako blizu vrha. Evo ga. Evo ga, stigli smo preko ovog kamenja, a dosta je ovaj jedan dio pokraj drveta se dosta teško provući. I popet se na stijenu, ali evo uspjeli smo. Ovdje na stijeni je žik. Evo ga tu. Vidite. Korenski vrh. I torba, tu ću vam pokazati rutu gdje se nalazimo. Prije nisko, sad ćete mi bolje vidjeti. Evo ga. Vidite, nalazimo se na ovoj nekoj špici na ruti. Vidite, do vrha se kao može još ovo gdje je točka 1, tu bi trebalo biti vrh, a mi smo na ovoj nekoj kao špici. I tu se nalazi žig na toj špici. I sad ćemo probati još po tom vrhu do ovog vrha gdje piše 1. Ima i neka oznaka planinarska, tako da možda se može tamo. Evo. Sad ću znači ja uzeti žig, slikat ću se ovdje kod žiga i kod pogleda prema Kutarevom. I onda idemo vidjeti da li se može do vrha, ako se može idemo do vrha, ako se ne može vraćamo se. Evo, nadam se da ste uživali u pogledu. Pogled je ovdje jako, jako lijep i drugčiji je malo od Velebita. Nije ko ostatak Velebita. Više vidite ovdje naselje. Lijepo se vidi naselje, vidite. Zelenila mnoštvo. Mnoštvo zelenila, doline, travnate, kuće. Malo drugčiji Velebit. Od onog uz obalu, stjenovitog. Evo ga. Put do vrha vam je po ovakvom kamenju velikom. I moram priznati da ne preporučam. Nema potrebe ići do gore. Oznake nisu baš
da ćemo vidjeti koju oznaku. Evo, po takvom kamenju idete gore do vrha. E sad, koliko se to isplati, ne znam, zato su i stavili žig dolje. Dolje gdje još nije tako teško. Vidite kako je to kamenje. A pogled s vrha vjerojatno nije ništa puno bolji nego od mjesta gdje je žik. Ja se penjem da vam pokažem vrh, ali vi ne trebate ići, pogotovo ako niste u formi. Evo, ne mogu dalje snimati, moram se koncentrirati na penjanje. Da, mi evo nas na vrhu. Evo, stigli smo po ovim stjenama. Oznake baš i nisu nešto. Evo ga. I ovdje se nalazi vrh. Evo vidite, piše oznaka. I to ne piše Korenski vrh, nego piše vrh Kalić. Vrh Kalić 969 metara. Evo ga. Znači, to bi bio taj tu najviša točka. A Korenski vrh je valjda negdje. Gdje je tih 1101 metar, ne znam. I mi smo sad ovdje na najvišoj točici. Evo, pogled, panorama. Opet vidite malo dolje desno, pokraj onih grana, vidite Kutarevo za medvjede i lijevo se vidi malo Krasno, pokraj onog brdašca. Znači Krasno i ostalo je Velebit. Evo ga. Znači to je pogled odavde. Na ruti se evo nalazimo točno kod oznake 1 Korenski vrh. To nam je zapravo bio cilj. Korenski vrh 1101 metar piše, a ovdje piše na oznaci Kalić. Ali, to je to. To je znači to. Korenski vrh. Ovdje je dosta strmo. Nadam se da se neću poskliznuti i pasti. Opa. Teško se kretati. Evo me ovdje. Ovdje je malo ravnije. E, sad smo na ravno. Evo još malo pogleda između drveća. Negdje na sjever, sjeveroistok. Evo, još jednom kompletan pogled. Vrijeme je prekrasno, sunčano. Skroz malo oblaka. Vidite ove ispred vrhove. Velebita, kamene. Puno šume. I ovdje je taj vrh Kalić. 969. Evo, dalje se ne može. Znači, ovo je najdalje što možemo i sad se moramo opet po ovim stjenama dolje negdje provući i spustiti. Da. Ima i zaribanih dijelova gdje treba jako paziti. Recimo, desno je provalija, a vi prolazite po vršku stijene. Znači, sve ovisi o ravnoteži. Ako izgubite ravnotežu, dolje ste 100 metara u provali. Evo, ovdje dolje. Ali zato vi ne trebate ići ovdje jer sam vam ja snimio. Evo, bili ste sa mnom. Vidjeli ste i možete samo dolje do žiga. Evo ga.
Žig sam uzeo i sad se vraćam. Vrh Kalić. To jest Korenski vrh, ali ova vršna točka je Kalić, dalje se ne može. I to je to. Povratak do Kutareva, dolje do automobila. Idemo sad, znači, spuštanje s ovog vrha. Spuštamo se i evo, ovo je taj najopasniji dio. Vidite, dolje provaliju. A mi moramo po vršku ovog kamenja proći tamo i onda desno. Znači, tu je dosta opasno. Ako se lijevo poskliznemo, gotovi smo. I sad ovdje, sa samog vrhunca, kad sam se spuštao, se jedan kamen izvrnuo na kojeg sam stao i onda sam se s drugom nogom ulupio, s noktom, na palcu u kamen. Nadam se da ga nisam prejako podigao nokat od palca. Evo, ali nastavljamo se dalje spuštati. Evo, posljednji put, vjerojatno, ovakav pogod. Idemo ovdje. Evo ga. Vidite još jednom taj pogled. Na Velebit. Krasno. I Kutarevo. I još tamo nizine razne. Evo, ovdje je provalija. Ne bi bilo dobro pasti. Idemo sad po vršku. I tu ću sad ja prestat snimat. Se moram koncentrirati. Vidite, ovdje tamo unutra se provuču. Evo ga. I sad dalje. Dalje dolje kod Žiga se vidimo. Do onda će se koncentrirati na spuštanje. Evo nas i kod Žiga. Znači, stigli smo ovdje do mjesta gdje smo uzeli Žig. Tamo vidite zastavu. A bili smo ovdje gdje piše natpis vrh. Vidite ova desna strelica. Tu gore po kamenju. Ovdje je Žig. Sad moramo nekud ovdje dolje. Kroz ovu usjeklinu ili ovdje. Kroz jedno od ova dva mjesta se moramo provući. Ovdje, vuda, ja mislim da ovdje. Tamo dolje i dalje se spuštamo skroz do ove livade dolje. Evo ga. I dalje se spuštamo, evo nas kod livade. Sad dolazi zemlja i trava i šuma i nema više kamenja. Znači, sad ide lagani dio. Što se terena tiče. Dobro, ima ova strmina, ali je staza i šuma je tako. Znači, što se terena tiče, sad dolazi lakši dio. Ono gore stijene na vrhu smo prošli. Vidite kako se poliva gdje spuštamo. Tu je malo teže vidjeti stazu. Evo, ima ovako na kamenu ponegdje oznaka. Pa idemo dalje. Nadam se da nećemo zalutati. A imamo mi navigaciju i rutu i sve moguće. Evo, tu opet sad s livade ulazimo u šumu. I tako opet kroz šumu, pa malo, još ima jedna ili dvije livade i natrag smo. Znači, sad se samo spuštamo. Idemo dalje. I opet prolazimo kroz onu početnu livadu gdje se vidi Kutarevo. Evo, to smo vidjeli u početku kad smo išli gore. Vidite. I sad dalje nastavljamo ovdje po stazi. Još imamo malo u šumu, preko šume i stigli smo do automobila dolje, a ne znam, selo se nekako se zove.
piše, mislim, čak nešto na š, na stranicama Hrvatskog planinarskog saveza, ali nije to, to je sve dio Kutareva. Evo, pa vraćamo se dalje, spuštamo se. Evo nam jedne zmijice, vidite? Neka mala, mislim da nije otrovna, nije opasna. Ali debeljuškasta. Evo, propašio. Evo ide ono neko tu grmlje sa strane. Mi idemo dalje, ovdje smo već skoro kod auta, evo. Samo što nismo stigli, morat ćemo snimiti završetak malo prije, jer čujem da tamo ljudi puštaju glazbu, a glazbu ne možemo staviti na YouTube. Dobili bi onu kaznu za kršenje autorskih prava. Evo, tako da idemo dalje i prije kraja ćemo snimiti završetak. I evo ga, stigli smo, vidite, tu dolje je već naselje, vide se kuće i sve. A mi sad zbog ove glazbe, nadam se da se neće čuti na snimci, moramo malo prije ovdje zaustaviti navigaciju, evo i snimit ćemo završetak. Znači, stigli smo, vidite, tu dolje već počne kuća i naselje, pa dalje, da ne čuje se ova glazba. Evo, sad ću ja zaustaviti. Ta autorska prava, jer ne smije se čuti, ne smije se čuti ničija glazba na video snimkama. Evo, vrh broj 85, Korenski vrh. Vrijeme hoda 1 sat 18 minuta, 5,25 km, 4 km na sat. Profil uspona 500 metara gore i 460 dolje. To je znači 500-500. Evo. Pa, dosta uspona ima i jedan dio je jako strm, ali nije tako daleko. Znači, relativno kratak izlet. Evo, to bi bilo to za danas. Ako vam se video svidio, ako ste uživali u pogledu na Velebit i na liku, kliknite like, pretplatite se. Evo, podijelite možda s vašim prijateljima, ljubiteljima prirode u planinarima, neka i oni uživaju u ovako lijepom vrhu, šumovitom. Ako ste u mogućnosti, možda donirajte koju kunu, euro, dolar, bilo šta, dolje vam je opis. U opisu videa vam je link. Ja skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači da bi obišao sve vrhove iz Hrvatske planinarske obilaznice. U mom serijalu Svi hrvatski vrhovi moram obići Južnu Dalmaciju, otoke i to. A ja sam iz Hrvatskog Zagorja, tako da sve to me košta. Autoput, trajekt, gorivo, smještaj, sve je skupo, pa ako možete pomoći, dolje u opisu videa vam je link. Ako ne možete, nema veze, bitno da uživate u videima. Evo, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!